Sve što želim je najbrži internet. Ok, i malo više od toga. Puno spojenih uređaja koji rade besprijekorno. A želim i savršen Wi-Fi signal u baš svakom kutku svog doma. Te uvijek brz i stabilan internet. Ma želim i novi Smart TV po super cijeni za opuštanje uz omiljeni TV sadržaj. Ti povezuješ. A1.